priča koju mi imamo. Znači ovo sve ostalo ja ne vidim, ja ne mogu reći da sam se ja bavio s drugim stvarima, nešto detaljno i tako dalje. Čekaj, pa imaš i islam, imaš i druge religije. Kažem, ne mogu reći da sam se bavio drugim, ali ovdje nemam rupa. Ovdje nemam rupa. Jedina vjera koja vodi u sigurno spasenje je vjera u Isusa Krista. Jedina. Ne postoji druga koja ti garantira sigurnost spasenja. Znači, ako ne znaš da li si spašen i ne znaš gdje ćeš otići, mijenjaj vjeru. Kada umreš jednog dana i ne znaš gdje ćeš otići, stari moj, mijenjaj vjeru. Onda si u nekom problemu. Znaš. Jer ako ti radiš nešto, a ne znaš posljedice toga šta će biti, zašto radiš? A mi imamo garanciju u Svetome pismu, kaže tamo Ivan 3.18, kaže oni koji vjeruju u njega, njima se ne sudi. Kaže tamo poslanica Rimljanima 10.9, kaže ako ustima svojim ispovjedaš da je Isus gospodin i srcem svojim vjeruješ da ga je Bog uskrisio od mrtvih, bit ćeš spašen. Kaže tamo Marko 16. poglavlje, kaže idite propovijedajte po cijelom, propovijedajte svakom stvorenju, zanimljivo svakom stvorenju. Kaže onaj ko uzvjeruje i pokrsti se, spasit će se. Jesi tu, malo mi je bilo, malo je lagdio. Slušam te. Tako da, ja znam da je to ljudima teško prihvatiti, znaš, jer mi razgovaramo o nekim stvarima. Ha, nemaš šta prihvatiti, oni koji vjeruju, vjeruju, oni koji ne vjeruju, ne vjeruju, nemaš tu šta prihvatiti. Pa ja bi,